Dakle, ako ste ikad proučavali pozitivnu psihologiju, onda ćete reći, čekaj malo, nije baš. Ne možeš ti meni reći da emocije kreiraju misli, jer je zapravo obrnuto. Ja mogu misliti o nečem što mi je sretno, drago, što mi donosi zadovoljstvo i onda ću se osjećati na takav način. A mogu misliti na nešto što mi je stresno i onda ću odjedan put biti pod stresom, je li tako? E, to kad misliš na neku situaciju i onda ona oblikuje tvoju emociju, to vam se zove mašta. I opet prolazi kroz filter definicija i uvjerenja. Jer možeš zatvoriti oči i zamisliti onu situaciju s početka gdje vučjak trči prema tebi i ti nemaš pojma ni čije, ni koje, ni koje su njegove namjere i javlja se emocija koja je vezana za tvoj sustav uvjerenja. Znači, možeš maštat i proizvest isti efekt kao da si tu situaciju percipirao svojim osjetilima. I to vam je, ljudi moji, ogromna moć. Zamislite samo, sad ću ja to ponoviti na drugi način. Možete zamisliti situaciju koju niste nikad doživjeli i znat kako ćete se u njoj osjećat. Jer shvaćate moć tog mehanizma. Možeš zamisliti nešto što nikad nisi proživio. Praktički prebaciti svoju svijest u paralelnu realnost. Ovo je na nivou fizike doslovno točno, ali danas ćemo stati na psihologiji. Ti prebaciš svoju svijest u paralelnu realnost i isprobaš je bez da si je napravio. To je ogromna moć. I zato se to često kaže da vam je mašta vaš kanal prema vašem višem ja. Znači, zamisliš neku situaciju i dobiješ kroz svoje polje svijesti emociju, misao, sjećanje. Pa čak i možeš točno znati kako ćeš se osjećati, kako ćeš se ponašati, pardon, u toj situaciji. Probajte i to. Dakle, zamislite da ste na obali mora i sve je super, i valići, galebovi, kvi-kvi, i vi ste u svojoj najdražoj situaciji, šta god, u kupaćem kostimu ili u kratkoj majici, šta god, radite šta vas tamo najviše veseli, možda se brčkate u moru, možda čitate knjigu i u idealna situacija. I onda zamislite da se morate dignuti i uzeti mobitel koji je 5 metara dalje. Znat ćete točno kojim tempom ćete to izvesti. A sad zamislite da ste na radnom mjestu, mobitel vam je 5 metara dalje i vi se morate dignuti pod njega. Nije uopće ista ni tempo, ni misao, ni brzina, ni stav. Možete koristiti maštu za isprobavanje situacija bez da ih uopće ikad doživite.